Srdačan pozdrav. Danas se bavimo financiranjem prodajom dijela vlasništva i javnim tržištem. Prvo pitanje koje si poduzetnici postavljaju, pogotovo u onom trenutku kada rastu, kada je idealan trenutak za prodaju dijela vlasništva? Kao što vidite na ovoj slici ispred vas, tu su navedene različite faze razvoja poduzeća s obzirom na novčani tijek koji generiraju. Vaša mikro, mala i srednja poduzeća doći će u jednom trenutku do potrebe, jako velike potrebe za novcem kako bi reinvestirala novac u poduzeće, kako bi proširila svoje poslovanje i eventualno u jednom trenutku napravila jako velike kapitalne projekte. Svi ti kapitalni projekti zahtijevaju jako puno sredstava. Jedan od načina sredstava o kojima smo do sada već pričali su upravo ovi venture capital i private equity fondovi. Ali u trenutku kada smatrate da biste trebali možda primiti malo veći dio kapitala od onih koje vam ti fondovi mogu ponuditi, morate odlučiti o tome hoćete li se odreći dijela svojeg vlasničkog udjela u poduzeću. Pravi trenutak za prodaju dijela vlasništva je onaj trenutak kada vam treba jako velika moć financija u poduzeću, odnosno kada tržišta kapitala su jedina ta, i to ona napredna tržišna kapitala su ta koja vam mogu dati sredstva. U trenutku kada tražite strateške partnere ili kada želite sami izaći iz poduzeća jer vas više ne zadovoljava poslovanje, možda ste zasićeni ili jednostavno novac koji vam je ponuđen nije dostatan, tada odlučite postati javno poduzeće, napraviti IPO. Dakle, u samom trenutku kako biste pokrenuli poduzeće od nule, vrlo često se oslanjate na vlastite izvore sredstava. Kako rastete, tako će rasti i vaše potrebe za novcem. Krajnja granica potreba za novcem je da novac više ne možete prikupiti dužničkim izvorima financiranja, samostalnim financiranjem, dakle interno generiranim sredstvima ili kroz različita mikropartnerstva. Sustav prodaje dijela poduzetništva, odnosno prodaja cijelog poduzeća ili samo određenih dijelova poduzeća, najčešće se odnosi na priljev svježeg kapitala u poduzeću. Transakcije se provode strukturirano, tražite naravno savjetnike za transakcije, postoje posebne investicijske banke, postoje posebni savjetnici za takve transakcije u kojima je zapravo glavni cilj vaše poduzeće zadržati na razini da u jednom periodu A ili bude profitabilno ili da u dijelu B bude dio nečijeg većeg biznisa. Kada govorimo o tipovima prodaje biznisa, moramo spomenuti da prodaja biznisa ne mora nužno značiti da će kupac od tog vašeg primjerice biznisa steći vlasništvo nad vašim biznisom. Kupac i vlasnik, odnosno kupac i vi u ovom slučaju, možete se dogovoriti da kupac primjerice preuzima dio imovine i možda unaprijed točno definiranih obveza. Najčešće tu govorimo o zaposlenicima da se ne bi dogodila otpuštanja. Takva struktura financiranja zove se asset deal. Imamo i drugu strukturu financiranja prodaja dijela vlasništva, a to je da se preuzimaju dijelovi vlasničkog kapitala gdje kupac postaje vlasnik udjela u vašem poduzeću. Udjelom u vlasničkoj strukturi poduzeća on ujedno stječe imovinu, ali i sve postojeće potencijalne obveze i dugove. Naravno, takva struktura se zove share deal. Ovo je vrlo specifično kada govorimo o konačnoj fazi
kada poduzeće je već izašlo na burzu, kada je poduzeće već postalo javno poduzeće, ali vrijedi i za ona mala i srednja poduzeća koja nisu još u sustavu javnih poduzeća. Ispred vas se nalaze razlike između share i asset dealova. Temeljna razlika je u tome da u share dealu kupci, potencijalni kupci vašeg poduzeća preuzimaju potencijalno dionice ukoliko ste već izašli na burzu ili vlasničke udjele i prenose ih na sebe, a u asset dealu prenose imovinu. Kada govorimo o ovakvim dealovima, postoji još, to je deal koji se događa između kupca i prodavatelja, dakle između vas i nekoga ko će kupiti vaš biznis. I postoji još jedan dio na koji način možete prikupiti sredstva na tržištu, a to je da poduzeće, ukoliko je srednje poduzeće, ali zaista jako dobro posluje i temeljem financijskih pokazatelja postalo je već u jednom dijelu veliko poduzeće, poduzeće može odlučiti izaći na burzu i postati javno društvo, dakle javno trgovačko društvo. U segmentu izlaska na burzu postoji razlika izlaska na burzu kroz javnu ponudu i privatni plasman, odnosno privatnu ponudu i javni plasman, možete to zvati kako god vam odgovara, bitno je da znate na što se odnosi. Javna ponuda, odnosno javni plasman je prodaja udjela u poduzeću javnosti, pri čemu znate da ćete morati pokrenuti korake zajedno sa investicijskom bankom kao medijatorom u cijelom tom procesu i savjetnikom u cijelom poslu izlaska na tržište kako biste pristupili burzi. Na burzi će investicijska banka ponuditi vaše udjele u formi dionica, za to će ostvariti zaradu koja se zove spread i vi ćete postati javno društvo. Dionice na tržištu u tom trenutku bilo tko na tržištu može kupiti, jer je to javna ponuda. Privatna ponuda, odnosno privatni plasman je ipak nešto drugačiji. U privatnom plasmanu ne morate javnosti izlaziti sa informacijom da postajete javno trgovačko društvo, već možete određenom broju zainteresiranih dionika ponuditi udjel u vlasničkoj strukturi svojeg poduzeća. To se vrlo često radi za srednja poduzeća ili ona koja ne žele biti izložena javnosti ili ona velika poduzeća koja su već našla svoje interesne dionike, odnosno dioničare među velikim poduzećima. Osim toga, privatni plasman može označavati i zajam koje konzorcij banaka, odnosno klub banaka, može dati određenom poduzeću. Primjer vam može biti ukoliko se kao poduzeće primjerice želite zadužiti za 400 milijuna eura, ne postoji jedna banka koja će vam to osigurati, teško je za povjerovati u to, već klub banaka, nekoliko različitih banaka djeluje kao jedan ponuđač i nudi vam sredstva po određenoj kamatnoj stopi, a vi svakoj od tih banaka ćete vraćati unutar tog kluba anuitet svog zaduženja. Inicijalna javna ponuda je vezana na tu javnu ponudu, s time da javna ponuda se može događati nekoliko puta, svaki puta kada vam treba dodatna kapitalizacija u poduzeću, a inicijalna javna ponuda događa se samo jednom. Dakle, to je ona prva jedinstvena ponuda vrijednosnih papira javnosti, prvi puta kada poduzeće izlazi na burzu. Vi kao srednje poduzeće koje počinje rasti i preraslo je u veliko poduzeće jednog dana, želite prikupiti dodatan kapital, angažirat ćete investicijsku banku ili savjetnika u cijelom procesu, investicijsko društvo, koje će vam pomoći u svim pravnim koracima, ali i marketinškim koracima izlaska na burzu. Vrlo je interesantan taj dio oko inicijalne javne ponude.
u tom trenutku ta investicijska banka je medijator u cijelom procesu. Dakle, vi kao poduzeće ne pristupate sami burzi, to ne možete napraviti, već angažirate investicijsku banku da za vas odradi sve predkorake izlaska na burzu. Predkoraci izlaska na burzu najčešće uključuju izradu nečega što se zove prospekt. Jedan veliki dokument koji će sadržavati sve temeljne podatke o vašem poduzeću, sve financijske izvještaje, planove vašeg poduzeća, prikazat će upravu i prikazat će ciljeve koje želite ostvariti u zadanim koracima. Naravno, s tim prospektom i sa samom idejom o tome koliko sredstva vi trebate prikupiti, investicijska banka će ići prema različitim investitorima koji će iskazivati interes. Svaki veći investitor kojem će investicijska banka pristupiti, to mogu primjerice biti mirovinski fondovi ili osiguravajuća društva, dati će određenu ponudu za paket dionica. Kada prikupite sve te ponude od tih ponuđača, investicijska banka kreirat će cijenu dionice s kojom će izaći na burzu za mjesec, 2 dana. Izlazak na burzu značit će za vas da ćete s burze prikupiti sredstva na način da ćete prodati udjele u svojem poduzeću. Vi nećete više biti 100% vlasnik svojeg poduzeća, već će to biti različiti dioničari poduzeća. Naravno, ukoliko zadržite paket 50% plus jednu dionicu, i dalje ćete imati većinsko pravo odlučivanja. Vaše dionice nastavljaju kolati tržištem kapitala sve do trenutka dok ne odlučite raditi reotkup dionica s tržišta kapitala. Inicijalna javna ponuda je također jedan od najvažnijih događaja u životu poduzeća. Do sada su brojna poduzeća vrlo značajno izlazila na tržište kapitala. Kada kažem značajno, to znači da se napravila poprilična pompa oko toga kada je Facebook izašao na tržište kapitala, kada je Google izašao na tržište kapitala i istu stvar koju je primjerice napravila i Alibaba. Sve su to poduzeća koja su nekad bila mala poduzeća, ali u jednom trenutku prerasla su svoje potrebe za financiranjem interno, prerasla su potrebe za financiranjem od strane banaka i sličnih pozajmljivača i odlučila su svoje poslovanje ponuditi širom nizu dioničara. Zašto je to dobro? Zato što time poduzeće automatski raste i ulazite u jedan potpuno drugačiji sustav. Imamo studiju slučaja kako je davnih dana Microsoft izašao na tržište kapitala. Kako je Microsoft trebao sredstva za razvijanje i na koji način je Microsoft tada iz jednog malog poduzeća pa srednjeg poduzeća postao jedna globalna kompanija. Ako neki od vas se možda sjećaju, neki od vas možda i ne, ovo je jedan od, po meni, vrlo interesantnih primjera nečega što je izašlo na burzu, nečega što je još uvijek održivo, a nečega što je zaista startalo u jednom sobičku. Kada je Microsoft izašao na burzu, tada je poduzeće odlučilo, naravno uz suglasnost investicijske banke, prodati 2 milijuna novih dionica u primarnom izdanju, dakle one dionice koje prvi puta izlaze na tržište kapitala, i uz to postojeći vlasnici su prodali još 0,8 milijuna svojih udjela. To je bilo sekundarno izdanje. Ali zadržali su oko 2 milijuna dionica za sebe. Dakle, tu je unutra bio između ostaloga i Bill Gates.
Nove dionice su tada ponuđene burzi u iznosu od $21 po dionici, a investicijska banka kao pokrovitelj izdanja, odnosno emisije, zaradilo je $1,31 po dionici. Na kraju prvog dana trgovanja cijena je skočila s one inicijalne cijene s kojom je ušla na tržište. Dakle, ušli su na tržište ujutro sa $21. Na kraju dana zaključili su cijenu od $35 po dionici. Idemo sada promotriti određene elemente kako bismo vidjeli što znači prodaja dijela vlasništva, pogotovo na javnom tržištu. Prvo pitanje je koliko je novca poduzeće dobilo prije nego što je platilo dio svojih izravnih troškova. Izravni troškovi u ovom procesu prodaje udjele vlasništva na javnom tržištu označavaju sve marketinške troškove, sve savjetodavne troškove i sve troškove investicijske banke. Ovdje vidite jedan interesantan podatak da su pokrovitelji emisije, investicijska banka ili nekoliko investicijskih banaka koje su zajednički nastupale u ovom procesu, zaradile su $1,31 po dionici. Ukoliko to pomnožite sa brojem dionica za koji su lobirali u tom trenutku, vidjet ćete koliko investicijske banke zarađuju. Otprilike barem po jednom kejsu. To su direktni troškovi. Direktan trošak je i onaj trošak koji investicijska banka uzima od samog poduzeća. Ali pogledajte, poduzeće je ušlo na tržište i prikupilo novac, ono što im je trebalo, po $21 po dionici, ali na kraju dana ostvarili su i cijenu od $35. Što znači da u jednom periodu netko nije toliko dobro procijenio kako bi tržište moglo reagirati. I tu se dogodilo do troška podcjenjivanja dionice, jer ste ju plasirali na tržište po $21, a realno ste zaradili $35. To nije loše, ali to je jedan indirektan trošak u ovom cijelom procesu. Pitanje je također koliko su postojeći dioničari dobili od prodaje prije nego što su platili svoj dio izravnih troškova. To ćemo također proučiti. C dio, ako je izdanje prodano pokroviteljima po $30 po dionici, koliko dionica je poduzeće moralo prodati da dobije isti iznos gotovini? Ovdje vidite sada opet jednu novu informaciju. Naime, poduzeće samo direktno, čak i kada ima investicijsku banku kao savjetnika, ne prodaje direktno svoje dionice na burzi. Poduzeće ponudi svoje dionice toj investicijskoj banci koja je napravila takozvani road trip, koja je vidjela kakva je potražnja potencijalna za dionicama tog poduzeća i koja je formirala cijenu. I po toj cijeni otkupljuje dionice od samog poduzeća, jer to je nešto što poduzeće treba prikupiti, a kao medijator tu nastupa investicijska banka. Investicijska banka na sebe također preuzima i određen dio rizika i kao kompenzaciju za taj rizik naplaćuje taj spread. I idemo vidjeti bili postojeći dioničari prošli puno bolje. Uvijek se vratite na ovaj slajd da ja sada stalno ne idem gore dolje po slajdovima. Dakle, ovo je naš Bill Gates davnih dana kada je poduzeće izašlo u javnost na burzu i ponudilo udjele u Microsoftu zbog potrebe za velikim financiranjem većim dijelom dioničara. U trenutku kada, dakle vratit ćemo se kratko ovo, koliko je poduzeće prikupilo sredstva prije nego što je platilo svoj dio izravnih troškova. Dakle, cijena svake dionice umanjeno za zaradu pokrovitelja je onaj iznos koji poduzeće prikuplja. Ukoliko dođemo, dakle, u tom primarnom izdanju,
koliko su zapravo ti postojeći dioničari, ono sekundarno izdanje, dobili od prodaje prije nego što su platili svoj dio izravnih troškova, u pravilu su dobili cijenu od $19,69 puta svoj iznos dionica. Dakle, $15,7 milijuna. Treće pitanje je ako je izdanje prodano pokroviteljima po $30, koliko dionica poduzeće mora prodati da dobije isti iznos u kešu i bili postojeći dioničari prošli puno bolje. Ako su pokrovitelji platili $30 po dionici, to znači da broj novih dionica je oko 40 milijuna podijeljeno sa $30 po dionici. Dakle, to je 1,3 milijuna dionica. Da su postojeći dioničari prodali svojih 800.000 dionica pokroviteljima po $30 po dionici, umjesto onih $19 koji su ostvarili, povećanje njihove ukupne zarade bilo bi $8,2 milijuna. Ovo je jedna kratka studija slučaja, jedan kratak primjer toga kako je za jedno veliko i brzorastuće poduzeće prodaja udjela na burzi izgledala, s obzirom na to da su imali već postojeći dio dioničara, vlasnika poduzeća, ali trebali su napraviti dokapitalizaciju i napravili su ju kroz inicijalnu javnu ponudu, odnosno javnu ponudu u tom slučaju. Inicijalna javna ponuda, za razliku od bilo koje druge javne ponude, je ona koja se odvija prvi puta na tržištu kapitala. Kada poduzeće prvi puta izlazi i nudi svoje dionice, odnosno kreira dionice i nudi ih javnosti. Možda sve to djeluje prilično apstraktno, ali pitajte se uvijek, hoće li postojati interes za mojim poduzećem jednog dana na tržištu? Možda i hoće. Nikad ne znate kada će vaša mala kreativna ideja prerasti u jednu veliku svjetsku kreativnu ideju. I kada ćete morati širiti svoj biznis do tog trenutka kada vas nitko više neće biti spreman kreditirati, već jedini način koji će biti dolaska do kapitala biti će nuđenje udjela u vlastitom poduzeću široj javnosti, ili ako odete ipak malo na nižu razinu, dijeljenje svog dijela poduzeća zainteresiranim kupcima kroz share ili asset model. Toliko za danas. Pogledajte malo i druge primjere na internetu oko toga koji su najveći bili IPO-ovi i koliko su ta poduzeća koja su napravila taj korak izlaska na tržište, koliko ona danas vrijede. Mogli biste se zaista iznenaditi. Lijep pozdrav svima.